Koordinacijski odbor društava za jezike, književnost i kulturu već tradicionalno predstavio je svoje aktivnosti kao i stvaralaštvo društava različitih nacionalnih zajednica. Tom prigodom predstavljeni su i rad i djelovanje Hrvatskog kulturno-umjetničko-prosvjetnog društva Stanislav Preprek iz Novog Sada. Zadovoljstvo nam je ova suradnja u okviru koordinacionog odbora, jer tako se upoznajemo i sa onim što stvaraju druge nacionalne manjine, kao što i se i oni upoznaju sa onim što se stvara u okviru književnog kluba, odnosno Hrvatskog kulturno-umjetničko-prosvjetnog društva Stanislav Preprek. Voditeljica književnog kluba udruge Stanislav Preprek, Ana Marija Kaluđerović, predstavila nam je ukratko najnovije izdanje. Mi smo u sklopu Hrvatskog kulturno-umjetničko-prosvjetnog društva Stanislav Preprek i njegovog književnog kluba praktično prošle godine i ove godine poradili na izradi zbirke Preprekovo proljeće i Preprekova jesen, koju smo obavili u sklopu manifestacije istoimenog naziva. Ovom prigodom najavljeno je i da će manifestacija Preprekovo proljeće biti održana 20. travnja u Kulturnom centru Novog Sada.